Polić, danas se obilježava obljetnica Oluje i pobjede u Domovinskom ratu. Što za vas predstavlja? A prije svega vi znate da sam ja Kninjanin. Meni je to znak da sam se tog dana mogao vratiti doma nakon 4 godine izbjeglištva. I to je za većinu nas ljudi koji su sa područja koji su bili okupirani to, povratak doma. A s druge strane, ovo je, sad mogu reći kao političar i kao građanin općenito, to je znak cjelovite Hrvatske koja je napokon došla u stanje mira, a mir znači prosperitet i napredak. Danas bi trebao biti dan zajedništva, međutim, nažalost, vidimo često podjele, kako vi to komentirate? Pa gledajte, to vam je... Ja se nadam da ćemo danas ipak nadvladati te međusobne razlike, jer razlike i trebaju postojati, ali s druge strane imamo jednu opću kulturu, jednu kršćansku civilizaciju čije vrijednosti baštinimo i da ćemo se ponašati u skladu sa tim. Je li točna informacija da je prestalo iseljavanje iz Knina? Pa u načelu jeste, jer evo, gradonačelnik će vam vjerojatno bolje od mene to objasniti, ali ukupno negdje oko, kad gledate ukupni odlazak i dolazak, da napokon imamo pozitivan skor, da je više ljudi dolazi u Knin nego što odlazi. Hvala vam puno. Evo, gradonačelnik Zagreba,